Što sa 25 milijuna kuna u gradu kao što je Dubrovnik može postati politička tema broj 1? Ipak, rebalans je usvojen. Nijednom trenutku nije bilo sporno da ćemo mi usvojiti rebalans proračuna za 2016. godinu i rasporediti viša sredstava. A ono što nas je vodilo prije svega je groblje Dubac, odnosno osigurali smo sredstva za neosmetano funkcioniranje tog projekta i sve one amandmane koje je HDZ stavio u proračun. Izglasavanje rebalansa klimaks je procesa koji je dugo trajao. Zapelo je jednostavno na nesuradnji od strane gradonačelnika i nas kao predstavnika klubova vijećnika. Trebalo neko vrijeme da svi projekti uđu, primjerice projekt studentskog doma, kojim je gradonačelnik preko mjesec dana govorio da je u prijedlogu rebalansa, nije ga stavio i naš amandman je konačnih tih 1.700.000 kuna stavio u rebalans proračuna. Projekt studentskog doma ide nesmetano dalje i mi smo zadovoljni onim što smo jučer izglasali. Suradnja lijeve i desne koalicije urodila je plodom. Suradnja se događa u okvirima zakonitih odnosa i kohabitacije između gradskog vijeća i gradonačelnika i nije nužno da se mi ljubimo, nužno je da donosimo odluke u korist naših sugrađana, a sada je na gradonačelniku da ovaj rebalans proračuna, odnosno proračun za 2016. godinu izvrši, jer će to biti uvjet usvajanja proračuna za 2017. godinu. Ipak, bilo je i onih koji rebalans nisu podržali. Pa da, bili smo suzdržani prije svega zato što ono načelo koje mi od početka svog političkog djelovanja zagovaramo ni ovaj put nije ispoštivano. Dakle, izostao je onaj jedan konstruktivni dijalog da zapravo svi sudjelujemo u kreiranju raspodjele proračunskog viška. Ovaj put se to nije dogodilo. Dobili smo zapravo jedan gotovo i konačan prijedlog raspodjele viška na koji nismo mogli značajnije utjecati. Ni višak možda nije blistav kao što se čini. Općenito smatramo da grad Dubrovnik nije u tako dobrom stanju kako to gradonačelnik prezentira. Sami višak nije višak koji je nastao iz dobrog upravljanja gradom, nego to je višak koji je nastao zbog neizvršenih aktivnosti iz prošle godine koji su preneseni u ovu godinu. Rebalans je prošao, a oko proračuna za nadolazeću godinu bit će teže uskladiti stavove.